Na 15. CMC festivalu nastupat će brojne zvijezde, a hoće li Nina prepoznati svoje kolege iz opisa, provjeravamo upravo sada. Spremna? Pa, uz njih te veže samo jedna riječ, a ta riječ je genijalno. Tero Panapen. Tako je, Frano Pehar. Markantan crn, dobar glas, uvijek uz njega neki dobar auto. Dobar auto, Ivan Zak. Ivan Zak, to je to. Uvijek najveseliji na festivalu, a imali ste čak i duet. Mladen Grdović. Bravo, tri točna odgovora. I ona je radila s tvojim autorima, a dolazi iz jedne poznate glazbene obitelji. Poznate glazbene obitelji. Tata, jako poznat. Aha, Ivana Kovač. Ivana Kovač, tako je. Dolazi iz Slovenije, debitantica je, bila je misica. A to znam već, ne treba reći. I Burjana. Burjana, tako je. I on je poznat u Sloveniji, a krasi ga romantika i nevjerojatan šarm. Znaš li ko je on? Romantika i nevjerojatan šarm. Mladi, stariji? Pa, stariji gospodin. Hint, neki. Na bačvama vina. Boris Nakolić? Ne. Davor Adolfi. Oj, ok. Prije 40 godina to je bilo najpopularnije ime u državi. Ako kažemo Đuli. Daniel Popović. Tako je. I kažu da ona ima najduže noge. Čekaj da vidim tvoje. Možda ste tu negdje, ali boja kose je sigurno tu negdje. Lidija Bačić. Lidija Bačić Lile. Okay. I odlikašica Nina Doneli. Koji je ovo bio, čini mi se, najuspješniji izazov do sada. Ne?